Pozdrav, sada ću raditi jedan zaista lijep kolač. Pa da počnemo. Znači, odvojim žumanca od bjelanaca. Umutim žumanca dodajući šećer. Pustim da se to fino umuti. A nakon toga, kad se žumanca umute, dodat ću bjelanac. Sad dodati bjelanca i pustiti da se i ona fino sjedine sa žumancem. Nakon toga dodajem tečne sastojke, znači ulje, jogurt i kad se to malo izmiješa, onda ću dodati brašno u koji sam umiješala prašak za pecivo. Ova količina koju sam navela u opisu videa je dovoljna za 24 onako fina, malo veća kolača. Umjerena slatkoća, ko želi može dodati još šećera. Kada je smjesa gotova, izlijem pola nje na nauljenu tepsiju. Znači pola smjese na nauljenu tepsiju. Drugu polovinu dodam kakao i lagano umutim. Ne prebrzo da se ne bi ovaj kakao raspršio. I prelijem preko prvog dijela smjese. Nije to sad nešto precizno onako kako vam se da. Malo protresem i stavim peći u zagrijanu rernu na 180 stupnjeva nekih do 20 minuta, 15-20 minuta. A dok se kolač peče, ovdje ću pripremiti vodu sa kojim ću preliti kolač. Znači šećer sipam i nekoliko komadića limuna. Pustim da provri, a zatim pripremam kremu, odnosno fil. U gustin ću sipati vanilin šećer, mada ne mora ko ne želi, ali to ja stavljam. I dodam kakao. Sve to fino izmiješam. I dodam mlijeko, znači od litra mlijeka dodam jedan dio ovdje da se fino umiješa. Evo, dodajem mlijeko. Jamilicu ovaj sa vilicom izmutim. Znači onako otprilike da bude ko za palačinke smjese. Malo je teže ovaj kakao razbiti, ali da se. Ostatak mlijeka stavim kuhati, znači dodam šećer i stavim da zakuha. Kad mlijeko zakuha, dodam smjesu sa kakao, znači gustini kakao dodam, malo smanjim temperaturu da ne bi na naglo da ne zagori gustin. A sada je potrebno, kad se ova smjesa doda, potrebno je neprestano miješati, znači neprestano miješati, pogotovo uz ove rubove dna šerpe, da ne bi zagorilo. Ovo je dosta brzo gotovo. Evo ga, već se skušnjava. Sad malo brže, da se to fino sjedini. Evo ga, to je to. Isključim
šporet, odnosno plin, ja ovom radim na plinu i dodam margarin. Odmah ovako u vruću kremu dodam odmah margarin. I miješam dok se rastopi. A kolač je već pečen. I sad sa pripremljenom vodom ga zalijem. Znači, ova količina vode je sasvim dovoljna da ne bude ono previše zaliven, znači da nije gnjecav i već onako fino sočan, da nije ni suh. Malo ću ga nabockati vilicom da bolje upije ili čačkalicom da bolje upije ovaj sok. Ravnomjerno rasporedim, znači po cijelom kolaču, da to otprilike bude svuda jednako. Krajeve, sredinu, sve natopim. Nakon što sam natopila kolač, od pripremljene kreme polovinu stavim na kolač. Znači još uvijek onako toplo, koliko će biti toplo dok se kolač natopi. Malo je ona već prohlađena, ali nije potpuno hladna, tako da se lakše razmazuje po kolaču. Znači se ona kasnije stvrdnut tokom hlađenja. Ravnomjerno sad rasporediti. Znači samo pola kreme. Petit keks umočim u toplo mlijeko, on se fino natopi, ne ono previše, već ovako da se može slagati. I poredam po kremi. Ovako ove krajeve izlovim keks i popunim krajeve gdje ne može stati cijeli kolač. Odnosno keks. Preko toga rasporedim drugu polovinu kreme. Jednostavno samo vući ovu kašiku prilikom razmazivanja, jer ako se bude podizala, podignuće i keks. Znači samo je vući preko keksa. Ravnomjerno rasporediti. To je to. Znači premazani drugi dio kreme. A ovamo ću umutiti. Ja ću ovaj put staviti ovaj hulala. Znači može šlag, može vrhnje, može šta ko želi. Ja stavljam hulala. Ne dodajem šećer. Kada se umuti fino, ovako čvrsto, rasporedim po kolaču. Fino izravnam sve. Dosta su veliki ovi kolači, ispan onako malo veći kolač, znači meni ispalo 24 kolača, malo veća, tako da slobodno se može i 30 kolača od ovih sastojaka napraviti. Kada rasporedim smjesu ovu po kolaču, razmjerim kako ću ga sjeći i odmah i sjećem. Znači odmah sad kad se završi, on je malo prohlađen, nije potpuno hladan. I sjećem. Tako da bih znala prilikom ukrašavanja kako ću ukrasiti kolače. Znači da na svaki kolač bude isto. To je to. Isječeno. A ovdje rastopim čokoladu sa maslacem. I odmah je onako toplu. Stavljam na svaki kolač. Može se ovako kašikom. Mada je malo nezgodno raditi kašikom, bar meni nisam baš spretna
sa kašikom, malo mi bolje ide šprica. Najviš kako to nezgrapno izgleda. Nema veze, samo da pokažem kako se ukrašava. Znači, praviti oblike kako ko želi. Jedan dio ćemo napraviti Jatijeva stopala, a drugi dio vidjet ću. Ajde, kapa. Ništa, uzet ću špricu i sa njom raditi, samo da istrašim ovo iz kašike. Ajde, to bi otprilike bilo Jatijevo stopalo, malo je nepravilno. Ajde, sad ću sa špricom. Znači, obična šprica od iz ljekarne, iz apoteke se uzme i napravimo kako želimo. Eto, svako dobro želim, to je to. Jako je lijep i vrlo jednostavan za napraviti. Obično